Dragi gledatelji, dobra večer, evo nas natrag u našem studiju sa našim novim gostima. Tu je sociolog Dragan Bagić i politički analitičar Božo Skoko. Dobra večer. Evo, Hrvatska je izabrala, doduše rezultate znamo već jako dugo, ali sad možemo stvarno reći konačno. Zoran Milanović je novi predsjednik države. Gospodine Bagić, što se dogodilo, što je presudilo ovakvom rezultatu po vama? Vrlo premoćna zapravo pobjeda. Ja mislim da je ono što je glavna vijest večer je zapravo ta razlika, ta uvjerljivost pobjede. Dakle, otprilike nekih razlika je 4-5 postotnih poena između njih dvoje, preko 100.000 glasova. Vjerojatno u konačnici će biti kad se prebroje sva biračka mjesta. Dakle, ono što se nakon prvog kruga moglo očekivati jest da bi Milanović mogao pobijediti. Ja sam na neki način bio se spreman kladiti nakon prvog kruga da on ima šanse pobijediti, ali sam očekivao zapravo puno tješnju pobjedu, odnosno vrlo malu razliku. Pa sve smo realizirali bitku za svaki glas. Tako je, i tu je bila nekih procjena i mojih da bi zapravo onda tu dijaspora mogla odigrati ključnu ulogu. Međutim, kad se isključi dijaspora, koja je ovaj puta zapravo imala znatno veću izlaznost, gotovo duplo više birača nego u prvom krugu. Dakle, kad se ona makne, dakle u Hrvatskoj, samo je teritoriju Republike Hrvatske, je ta razlika zapravo onda još i veća, dakle preko 150.000 glasova, tako da je ta uvjerljivost pobjede ono što je, što je zapravo iznenađenje. Kako to objašnjavate? To je zapravo jako zanimljivo. Da. Pa ja bih rekao da je, čini se da je ishod prvog kruga u kojoj je dakle Milanović bio siguran prvi, a gospođa Kitarović zapravo se borila za uopće ulazak u drugi krug, pa onda i sama sučeljavanja koja smo imali tijekom drugog kruga su zapravo po meni odigrala ključni psihološki efekt na mobilizaciju lijevog bloka i centra, odnosno s druge strane demobilizaciju desnog centra i desnice za izlazak na izbore. Naime, ne možemo reći da ovaj omjer glasova, pogotovo kad isključim, kažem, dijasporu, dakle gdje je otprilike 53, onda 47, odražava omjer između ljevice, lijevog centra i desnice, desnog centra u Hrvatskoj. To bi bilo nerealno. Dakle, očito je dakle da je se samo desila različita razina mobilizacije za ove izbore u ta dva glavna politička bloka u Hrvatskoj. Očito dakle da su birači ljevice lijevog centra osjetili da mogu pobijediti na ovim izborima i zapravo su podržali Milanovića da bi njihov blok pobijedio. Ja mislim da je za dobar dio tih birača zapravo Milanović bio sekundaran. Dakle, nije on bio važan, nije bio dovoljno loš da bi ih demotivirao, ajmo tako reći. Ne su bili željni pobjede. Bili su željni neke političke ravnoteže koju zadnjih... Što je zapravo logično, s obzirom s druge strane. Prema tome, dakle, mislim da su bili željni neke političke ravnoteže, bili su željni toga da njihova pozicija, njihov svjetonazor ima govornicu, ima mjesto za političkim stolom. Kad je prvi krug završio tako kako je završio i osjetili su da je takav ishod moguć i zapravo su odlučili glasati za Milanovića, makar mnogi od njih zapravo Milanoviću možda ili barem do sada nisu imali izrazito pozitivno. Stisli su nos, što se kaže. Tako je, dakle oni su, gledajte, ljudska psihologija je složena, ljudi revidiraju svoje stavove, mijenjaju i tako dalje. Ali dobar dio tih od 50-60 tisuća birača koji je glasao za Milanovića, sigurno dobar dio njih je prije 3-4 godine zapravo njemu govorilo sve najgore. Da, opet se pokazalo da treba tih milion glasova, da je to baš taj nekakav bazen koji treba predobiti. Gospodine Skoko, evo ovo što kaže gospodin Bagić, zanimljivo. Dakle, mnogi su prije par godina o njemu mislili puno gore nego sad su glasali. S čim je on njih zapravo između ostalog dobio? On se dosta i promijenio, kad pogledamo i tu, mislim, promijenio. Takve je poruke slao, dakle, drugačije nego prije. Što se tiče i cijele kampanje, koju je sam nazvao normalno. Pa, Zoran Milanović sad u govoru ovom sad završnom, da, koji je zapravo zanimljivo. Ona mi je ponudio jedno novo lice i zapravo kroz fenomen Zorana Milanovića nekako me to podsjeća na fenomen Stipe Mesića koji smo vidjeli davno prije. Naime, on se prodao kao novo lice. Sjećamo se da je bio aktivan prije 4 godine, pauzirao je i onda nam se ponudio kao novo lice sa donekle refreshanim imidžem. Ako pogledamo koje su bile njegove poruke, koji su bili njegovi nastupi, onda možemo reći da to nije bio onaj Zoran Milanović kakvog se sjećamo iz njegove premijerskog mandata, već da su bile njegove poruke dosta disciplinirane, otvorene, pomirljive, evo uključujući i onaj njegov govor koji je bio sjajan državnički na kraju prvoga kruga, kao i ovaj večeras.
bile su nacionalno osvještene. Prema tome njega protukandidatkinja nije mogla stjerati onaj ideološki lijevi kut kao što smo to imali prigodu gledati prije 4 godine. On je recimo čak imao gotovo identična stajališta primjerice oko odnosa sa Srbijom, oko pitanja položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini, konstitutivnosti. Iako i jednostavno HDZ-ga... On je cijelo vrijeme imao tu jednu nacionalnu notu i njega se nije, to smo u ostalim govorili ovdje baš u emisijama Večernjeg TV-a, njega se nije moglo svrstati kao klasičnog ljevičara koji nema osjećaja za nacionalno. I tekako da ima. Možda nije da je poslije kriva ta formula klasičnog ljevičara, ja ne znam od kud. On sam za sebe nije rekao da je klasičan ljevičar netko ko nema nacionalni naboj. Ja mislim da je to etiketa, da je to etiketa koja ljevicu pokušava prikrpati desnica, ali da je ta etiketa neutemeljena. Tako da mislim da nije korektno tu etiketu reproducirati. Da se razumijemo, i on je tome pridonosio, mi ili oni, ako se premotamo film zadnjih 5-6 godina, bilo je puno toga. Da je to isto pogrešna interpretacija, mi ili oni. Ja mislim da je on, mi ili oni, govorio iz jedne posve druge perspektive, dakle ne lijevo, desno, nacionalno, ne nacionalno. Ne, bilo je tako nametnuta interpretacija. To su različite stvari. Dakle, jedno je što kako mediji, mi analitičari i tako dalje, pa politički protivnici koju interpretaciju nekog izjave ili događaja nametnemo, uvijek je dakle igra oko te interpretacije, a drugo je što je stvarno mišljeno. Ja mislim, ako se ide na to što je stvarno mišljeno, on je mislio upravo na mi koji na neki način, što je sad iskoristio u kampanji, oni normalno, koji smo za normalnu Hrvatsku i oni koji su za neku radikalnu i tako dalje. To je bila poanta milioni. Ali se slažemo svi da je zapravo ipak u ovoj kampanji nije izgovarao onu jednu previše. Što je on često znao raditi ranije. On je, zato ponavljam, on je bio prilično discipliniran. Njemu su na ruke išla čak i televizijska sučeljavanja u smislu ograničenosti forme, jer njemu je uvijek ta rečenica viška dodatna obično bila pogrešna. Ovdje on bio zadan da izrekne svoje stajalište 60 sekundi, odnosno 30 dodatnih, i to je za njega bila sasvim odgovarajuća forma. S druge strane, ako pogledamo malo širi kontekst, naravno, ne možemo bježati od toga da je njemu itekako išla na ruku i podjela na desnici, sama je podjele unutar HDZ-a, Miroslav Škoro pojava, naravno da može zahvaliti samome Škori, ali s druge strane, ono što je govorio Dragan, samo biračko tijelo HDZ-a nije bilo dovoljno motivirano da podrži svoju kandidatkinju, ali s druge strane, bilo je tu jako puno inata. Znamo da je bilo nekakvih inicijativa koje su smatrale da će gubitkom Kolinde Grabar-Kitarović, odnosno gubitkom njezinih izbora, oni lakše rušiti Andreja Plenkovića, i samim time dobar dio onih tradicionalnih birača HDZ-a nastoje na taj način poslati poruku Plenkoviću tako što nije izišao za izbore, ili čak možda su neki zaokružili Zorana Milanovića. Prema tome, on je samo iskoristio kontekst koji mu je išao na ruku i ponudio se kao jedno novo refrešano lice. Gospodine Bagić, zašto mu se dogodio efekt Miroslav Škoro? To sigurno ima neke korijene. Kako mislite, kako se dogodio efekt? Kako smo došli do toga da imamo Miroslava Škoru koji je odnio jako dobar dio glasova Kolinde Grabar-Kitarović? Dakle, to je jedan proces koji je trajao. Nekoliko stvari, ali prvo bi se vratio malo na ovo. Ja mislim da ne smijemo zaboraviti gospođu Kitarović i njenu odgovornost. Doćemo do nje. Ja mislim da je to središnja stvar. Ne možemo dolaziti na kraju do nje. To hoće reći, ona odgovorna što se dogodio Miroslav Škoro između ostalog. Dakle, ne. Ona nije odgovorna za to što se dogodio, odnosno manjim dijelom je odgovorna, ali ona je odgovorna za rezultat Miroslava Škore. Dakle, projekt Škoro je jedna priča, a njegov uspjeh u smislu rezultata je neka druga priča. Ja mislim da je ona odgovorna za uspjeh u smislu postotka glasova. Ja mislim da u analizi moramo krenuti od najbitnijeg. A najbitnije, dakle, su ipak po meni ti neposredni takmaci. Ne možemo zaobilaziti stalno i gledati nešto drugi, treći, peti red iza, a zaboraviti takmace. Dakle, sad smo govorili o Milanoviću, nismo spominjali SDP s pravom, jer SDP tu više manje relevantan, važan je Milanović. Po meni istu takvu metodologiju analize moramo primijeniti i na drugoj strani. Ne možemo na drugoj strani kretati iz trećeg, četvrtog reda interpretacije, a zaboraviti primarnog takmaca. Primarni takmac je gospođa Kitarović, koja je po mom mišljenju, ali po raznim objektivnim indikatorima, imala loš mandat. Ona je loše obnašala svoj mandat. Dakle, na nekoliko razina. Prije svega, nije imala nikakvu konzistentnu, jasnu, autentičnu politiku. Ona je mijenjala svoju retoriku kako je mijenjala savjetnike. Ona je imala više, vrlo problematičnih nastupa, izjava. Gradila je jedan imidž koji, tu je po meni Milanović je dobro kritizirao, koji nije u skladu sa
funkcijom predsjednika, jel, ta neka estratizacija, pa se onda branila time. Dakle, primarni takmac, ajmo krenuti od njega, ne možemo s njim završavati. Dakle, ja mislim da je ovo prije svega poraz gospođe Kitarović i da ova razlika zapravo kao i činjenica da je jedva ušla u drugi krug, zapravo prije svega ocjena njenog mandata i načina kako obavlja. Ja se mogu složiti dobrim dijelom sa Draganom, ali treba imati u vidu upravo i ove okolnosti na stranačkoj sceni. Naime, s jedne strane, kada govorimo o mandatu Kolinde Grabar-Kitarović, onda moramo istaknuti nekoliko dobrih stvari koje je napravila. To je sigurno međunarodno pozicioniranje Hrvatske, promocija Hrvatske u svijetu. U jednome trenutku ona je uživala daleko veću popularnost u inozemnim medijima nego u domaćima. I sigurno to je nešto što se daleko bolje moglo iskomunicirati, a nije. Recimo, kampanja je vrvila sa njezinim gafovima, koji su bili neki realni, neki promašeni, neki izvučeni iz konteksta, a recimo nisu nas uspjeli u kampanji posjetiti na sve te njezine vanjsko-političke uspjehe, koji, budimo realni, su značili nešto za međunarodno pozicioniranje Hrvatske. Oprostite. Na kojoj konkretno vanjsko-političkoj je najveća uspjeh? Promocija Hrvatske u svijetu, međunarodno pozicioniranje. Ona je... Budimo realni, u vanjskoj politici uspjelo održavati dobre odnose i sa Washingtonom i sa Moskvom. Definitivno pogledajmo samo što su strani mediji pisali o njoj nakon nogometnog prvenstva. Mi smo je ovdje u Hrvatskoj smijavali, oni su to doživjeli kao nešto jako simpatično i spominjali su je kao simpatičnu predsjednicu. Ali naravno da to nisu, realnu hrvatsku vanjsku politiku. Ok, ne govorimo sada o konkretnim pomacima, ali ako usporedimo recimo sa mandatom Stipe Mesića, koji je osvojio drugi mandat, isto nije imao Bog zna što za pokazati. Prema tome, stvar je i dobre komunikacije. On je u domaćoj politici imao što za pokazati, baš za osvajanje drugog mandata, jer je u prvom povuko niz vrlo jasnih i autentičnih političkih poteza. U vanjskoj nije, jasno, to se slažemo. Dobro, mnogi misle da je imao možda zadnji državnički potez u mandatu. Ne slažem se, dakle, ja mislim da je gospođa Kitarović doista imala loš mandat, da ga loše odrađivala i da je doista... kažem, dakle, nije najveći uspjeh vanjsko-politički to što su mediji, inozemni mediji pričali, opisali pozitivno i kako je to simpatično, kako je ona slavila s hrvatskom reprezentacijom. Ali pa ne bi se ograničio samo, ja mislim da to nije nešto što je, to je granično bilo. Dakle, to je bio potez koji je u svakom smislu interpretivno granično. To je bio povod za privlačenje pozornosti. Treba vidjeti na koji način je percipirana u UN-u, na koji način je percipirana među moćnim ženama političarkama. Znači, nemojmo gledati jednostrano. Bilo je tu i nekakvih širih uspjeha. Možda, to njen ne sporedim. Mandat je došao do kraja, ali evo, zanimljivo je večeras, zanimljivi su zapravo večeras govori. Zoran Milanović je prekinuo u jednom trenutku i zvižduke iz tvornice koji su krenuli, To je bilo državnički da... i upravo na valu onoga njegovog prvog govora. A ona je njemu zapravo čestitala i ponudila mu zapravo razgovor prije prisege. To je korektno sa jedne i sa druge strane. Mislim da je Hrvatska dovoljno zrela i po svojoj demokraciji nakon tolikih godina da se tako ponašaju onaj koji gubi i onaj koji dobiva. Dobro, mislim da možemo biti... Nismo na ovo baš navikli, ovo je dosta... Pa dobro, ja mislim da je to bilo... Ali je krajnje vrijeme, krajnje vrijeme. Ja mislim da je to bilo slično korektno i prošli puta kad je Josipović izgubio. Dakle, ja mislim da jesmo postigli određenu dozu korektnosti. Ovo je još korak dalje u tom smislu i mislim da su oba kandidata večeras... Dobro, na Milanovićev govor. Bio je zapravo dosta zanimljiv. Svašta je on tu zanimljivo kazao, osim što je zaustavio te zvižduke. On se praktički ispričao ako je bilo koga nagazio u ovoj kampanji, ako je bio žestok, da mu to zapravo nije bila nikad namjera. Hrvatskim građanima nije obećavao brda i doline, to nije ni njegov stil, ali da će drugačije, znatno drugačije raditi. Govorio je dakle da zna da nije svima po volji, ali da... će se ponašati kao predsjednik sviju i bez obzira za koju stranku simpatizirali, da skratimo. Dobro, tu ima sloj, kako bi rekao, obveznih likova kad ste postali predsjednik države. Što se mora kazati, dobro. Svatko dakle, će više manje ponoviti neke obvezne likove, dakle to zajedništvo i tako dalje, jer to je sad takva pozicija i funkcija. Dakle, kad razmaknemo te obvezne likove koje su u takvim govorima naprosto su opća mjesta i nužna mjesta, ja bih izdvojio zapravo jednu točku, a to je zapravo pojam republike koji je Milanović i u ovom govoru nekoliko puta ponovio i u govoru nakon prvog izbora, ali u nekoliko predizbornih govora na nekoliko skupova. Dakle, ja mislim da je to jedan novum. Dakle, ja bih oko toga gradio neku interpretaciju
nekih očekivanja. Šta vi isto više očekivanja, iščitavate? Pa, da, dakle, on je u dosadašnjim govorima istaknuo, dakle, pojam republike i pojam ustavobranitelja. Jel? Tako, da će on braniti ustav i da mu je ustav dovoljen. Da je to okosnica zapravo njegovog programa. Podsjeću vas, Milanović nije imao nikakav pisani program, ali on nije ništa stavio na papir što obećava građanima, što je s jedne strane neobično. Zanimljivo je da ga zapravo protukandidatkinja tek na kraju, zadnjem sučeljavanju, je napala na toj točci. Ali to je jedna zanimljiva činjenica. Jel? On je na neki način time, upravo to sad povezujem s ovim, dakle, pokazao da je to funkcija u kojoj vi ne možete imati program koji je konkretan, koji se tiče različitih sektora, javnih politika i tako dalje, nego da je zapravo to više jedna moralno-politička pozicija i da morate znati dobro utemeljiti tu svoju moralno-političku poziciju. I bira teme koje ćete otvarati. I on je utemeljio na Ustavu i na pojmu Republike. Jel? Ja mislim, iz toga možemo iščitavati neke buduće. A za razliku od toga, ja mislim da je ključni problem mandata gospođe Kitarović, ali Ive Josipovića. Jel? Ja mislim da, čak bih rekao, da postoji svojevrsna pravda. Jel? Dakle, Ivo Josipović je izgubio drugi mandat, i gospođa Grabar Kitarović, a za oboje bi rekao da nisu imali autentičnu vlastitu politiku, nisu imali autentičnu interpretaciju predsjedničke dužnosti. Gospodin Josipović se nastojao svima svidjeti, biti dobar i tako dalje sa svima, što je očito bila pogrešna strategija. S druge strane, gospođa Kitarović je željela biti bliska s ljudima, bliska svakom, i zato je estratizirala svoju funkciju, ali to nisu autentične političke pozicije. I po meni se moglo bi se na neki način izvući jedan zaključak da birači zapravo cijene autentične političare, one predsjednike koji imaju autentične političke pozicije. Pa ću to povezati sa Tuđmanom i Mesićem. Dakle, to su jedina dva predsjednika koja su spojila dva mandata, a oba dvojica su mislim imali... Mislim da je Milanović bi mogao biti taj koji vidjet ćemo, će spojiti dva mandata. Vidjet ćemo, to ćemo sad vidjeti. Ili ali on, će po meni, on... niz se nastaviti. Ne, dakle, Tuđman je imao autentičnu političku poziciju. Mesić je imao autentičnu političku poziciju. Milanović ima šanse izgraditi autentičnu političku poziciju, da li će to napraviti ili ne, to je pred nama. Ima se predispozicije. Ali mi se čini da se može izvući jedan malo dublji zaključak, da zapravo birači su kaznili ovih dvoje, Josipovića i Grabar Kitarović. Jer su se htjeli svima svidjeti. Jer nisu imali autentičnu političku poziciju. Ja bi ipak proširio malo, kada uspoređujemo Josipovića i Kolindu Grabar Kitarović, onda jedno i drugo, bez obzira na sve mane i pogreške koje su radili tijekom svoga mandata, imali su svojevrsni uteg, a to je vlada koja dolazi iz njihovog stranačkog miljeja. Jer građani su nezadovoljni sigurno bili i vladavinom Zorana Milanovića, isto tako su sada nezadovoljni sa vladavinom Andreja Plenkovića i na neki način im treba ispušni ventil. Kome će se osvetiti? Jednim dijelom. Naravno, onima koji dolaze iz tih stranaka. Sjetimo se samo kolika je bila popularnost Kolinde Grabar-Kitarović u poziciji kada je kritizirala vladu Andreja Plenkovića, kada je prozivala i kada je došlo do pakta o nenapadanju. Onda, naravno, ona je postala kolateralna žrtva i nepopularnih mjera, odnosno politike koju ne podržava biračko tijelo. Dobro, Milanović je tu sad u prednosti, osim ako ne dođe ponovo na SDP na vlast. A kako će se ovo po vama preliti baš na parlamentarne izbore? Ja mislim da ne možemo, da ne možemo ništa puno zaključiti iz ovoga. Dakle, ono što SDP ovom pobjedom dobio jest zapravo jedna bolja pozicija u javnom medijskom i političkom prostoru. Dakle, naprosto vi sad razgovarate sa strankom koja je pobijedila na neto održanim predsjedničkim izborima i naprosto drugačije tretirate i njenog lidera i tu stranku. Raste koalicijski potencijal, potencijal donatora, svi su na neki način obzirni, i analitičar, i komentator, i mediji će biti neko vrijeme barem obzirni, i to stvara jedan resurs. Međutim, to ništa ne rješava. Dakle, ovo Bernardić je dobio jedan, ja bih rekao, čak nezaslužen poklon. Dakle, to je u vidu tog boljeg tretmana koji će imati, nezaslužen zato što... Se rasplakao od sreće. Tako je, iza toga ne stoji ono što stranka mora dati, a to je ono što predsjednik ne mora dati. Dakle, ozbiljna, svježa, inovativna, uvjerljiva rješenja za konkretne društvene probleme. Po meni SDP to ne nudi i
taj kapital, taj poklon koji je dobio može iskoristiti ako ponudi ova rješenja, a ako ne ponudi će ga propati. A HDZ već je krenulo... Pa ja bih možda razvojio prije... Krenuo brato ubilački rat, bi se moglo reći. Evo, gospodin Mirando Mrsić je bio prije vas gost, on je rekao da kreće noć dugih noževa u HDZ-u, a on govori iz iskustva, tako da... Pa HDZ očekuje unutarstranački izbori i logično je da će mnogi... Zanimljivo, pardon, gospodin Horvat nije htio otkriti kad će biti unutarstranački izbori, odnosno hoće li biti prije ili poslije parlamentarnih? Biće zanimljivo vidjeti, to će biti poruka. Ali u svakom slučaju, budući da HDZ očekuje unutarstranački izbori, nema dvojbe kako će dobar dio oponenata Andreja Plenkovića pokušati iskoristiti gubitak ovih izbora kao dodatni teret na leđa Andreja Plenkovića. Pa će to sigurno biti, evo izgubili smo europarlamentarne, evo izgubili smo predsjedničke, naravno njemu opterećenje. I to smo vidjeli večeras i u porukama i Milijana Brkića i Mire Kovača i slično. To će se sigurno nastaviti. Međutim, ova pozicija nužno ne mora biti toliko loša za samog Andreja Plenkovića, jer on može u kohabitaciji sa Zoranom Milanovićem sebi izgraditi jednu dodatnu prednost na svome biračkome tijelu. Zašto? Pa zato što kad imate lijevoga predsjednika, onda ako ćete preživi. Preživjet će, bolima dovoljno poluga da preživi, a sad je pitanje ovoga što se tiče same vlade, pitanje unutar stranačkih izbora. A s druge strane, on u biračkome tijelu može izgledati u percepciji daleko veći branitelj konzervativnih vrijednosti nego ga percipiraju sada. S druge strane, njemu može koristiti upravo to što nema nekoga iz same stranke na Pantovčaku, već ima nekoga s kime se može odmjeravati, pa ako treba prepucavati u javnosti i zaraditi određene bodove. Da, on će to sigurno koristiti. U ovom slučaju ne mislim nužno da ovaj gubitak izbora direktno može štetiti Andreju Plenkoviću, može se iskoristiti u napadima, a na koji način će to utjecati, to ćemo tek vidjeti. Što se vama čini? Mislim, napada će ga sigurno već su krenuli, ali može li se on iz tog izvući? Ili i što ga zapravo čeka? To će sigurno biti jedna bitka koja... Pa ja mislim da je zapravo ključna bitka je za termin održavanja unutar stranačkih izbora. Mm-hmm. Ja mislim da će se oko toga bitka voditi. Mislim da će oponenti insistirati na što bržem održavanju unutar stranačkih izbora. Prije parlamentarnih, pa onda iza toga, ali unutar stranački, njima su važni unutar stranački. Dakle, najprije u prvom koraku. Dakle, insistirat će na što bržem održavanju unutar stranačkih izbora kako bi ovaj poraz što bolje iskoristili protiv Plenkovića. S druge strane, Plenković će naravno pokušat odgoditi unutar stranačke izbore što je duže moguće, jer vrijeme je njegov resurs, dakle on ima poluge vlasti, ima europresjedanje, dakle ima neke prilike koje mu možda mogu donijeti neka poboljšanja pozicije, prilika i ovo što je kolega Skoko spomenuo, dakle činjenica da sad ima na Pantomčaku osobu s drugog političkog spektra. Tako, prema tome, dakle, ja mislim da je rat u sljedeći nekoliko tjedana, mjesec, dva, je oko termina održavanja unutarstranačkih izbora. Može li on odgoditi unutarstranačke izbore? Ne znam, to je stvar arhitekture, HDZ-ovog odlučivanja, utjecaja njegovog u pojedinim stranačkim tijelima, odnosno versus utjecaja protukandidata. Teško je to outsiderski procijeniti, ali oko toga će se po meni voditi bitka u narednim danima i vodit će se bitka oko interpretacije ovog poraza. Zato ja upozoravam da mi, analitičari, moramo biti vrlo oprezni i držati se neke metodologije u analizi, jer inače, svjesno ili nesvjesno, ulazimo, postajemo alat unutar stranačkim izborima HDZ. Može li, pardon, Andreja Plenkovića spasiti? Ista stvar koja je spasila Davora Bernardića na neki način, na čelu SDP-a, to je da nemaju nikog boljeg, barem tako se često zna komunicirati na van. Ne bih ja rekao tako da nemaju nikoga boljega, već jednostavno ako dođe do razjedinjenosti različitih kandidata... A to bolje znači oko koga se svi mogu izložiti? Upravo to, ako desni kandidati ne nađu zajednički jezik i svatko ostane na svojim pozicijama, naravno da ono Andrej Plenković glatko prolazi. Ono što bih htio dodati ovoga što je Dragan spomenuo, a to je u ovoj situaciji Andrej Plenković i vlada zapravo u rukama imaju moć odlučivanja i oko sam datuma parlamentarnih izbora i samim time će vjerojatno nastojati prilagoditi i unutar stranačke izbore kako im najviše odgovara.
Ono što bih ja dodatno podcrtao jeste ovo šestomjesečno predsjedanje Vijećem Europske unije. To je iznimno važno za Andreja Plenkovića. Znamo koliko je težište njegove politike na europskim politikama, koliko uživa popularnost u Europi i on će sigurno to iskoristiti da dodatno ojača svoju poziciju, svoj imidž i da se pokaže kao političar europskog formata koji će donijeti konkretne neke benefite. Znamo koliko su kritike doživljavale zemlje čije su vlade padale za vrijeme predsjedanja. Ma naravno, i sigurno da on neće previše riskirati taj imidž koji Hrvatska treba ostaviti u Europi ovih šest mjeseci, već će nastojati iskoristiti kako maksimalno iskoristiti za sebe i za Hrvatsku. Za sebe najviše? Da otvori, ne znam, da Sjeverna Makedonija može otvori pregovore? To nije. Ili, to je za unutar stranačke razinu nije. Dakle, on može o to iskoristiti za sebe prije svega da svakodnevno na konkretnim simboličkim, ali i praktičnim slučajima pokaže koliko je on utjecajan u Europi. Dakle, to je Božo spomenuo, dakle, to je njegov ključni resurs i ključna prilika. Dakle, on na neki način će pokušati uvjeriti sve u Hrvatskoj kroz niz događaja i situacija kako je on jedan od najvažnijih ljudi danas u Europi i već je to na neki način to ide. Ali nisam točno spomenula Sjevernu Makedoniju. Mi imamo summit u svibnju. Naravno, to bi bio šlag na torti. Ako mi uspijemo otvoriti perspektivu Zapadnom Balkanu, to će biti europska vijest, ne samo Hrvatska. I sigurno će se time isprofilirati. Ali ovo što je Dragan rekao, njemu će biti dovoljno da bude dobar organizator. Čak Macrona nagovorio da ustane od nekakve blokade. Ako pa uspije, to će biti vanjsko-politički uspjeh. To je velik, širi uspjeh. Dobro, što evo očekujete zapravo od Zorana Milanovića? Koje prve poteze zapravo sad očekujete? Pa ono što će biti zanimljivo vidjeti kako će on ekipirati svoj ured, dakle tko će mu biti savjetnici, u kojoj mjeri će se on zapravo osloniti na dobro poznate ljude na kojem se oslanja u svojoj vladi, dakle koliko bivših ministara će biti njegovi najbliži suradnici, savjetnici i tako dalje, a koliko će zapravo okupiti neke nove ljude koji možda ne dolaze u toj mjeri svijeta politike i tako dalje. Meni bi bilo logično da gospodin Orsat Miljanić, koji je šef kampanje, bude možda šef ureda. Ne bi me iznenadilo da gospodin Kontromanović možda ima neku ulogu kao savjetnik za obranu ili nacionalnu sigurnost, ali to ćemo vidjeti. Ali ono što je zanimljivo zapravo je vidjeti s kojim ljudima će se on okružiti, u kojoj mjeri će to biti neki dobro poznati ljudi, u kojoj mjeri će neki biti novi ljudi, nestranački, ko su oni, kakvi su. I stoga će se naime vidjeti u kojoj mjeri i kako će on usmjeravati svoju politiku. Jel? Ono što je, recimo, vratit ću se na gospođu Grabar-Kitarović, njoj su savjetnici ne samo u kampanji, nego cijelim putem radili, kako bi rekao, probleme. Jel, ona je mijenjala savjetničke ekipe, tu je bilo raznih stvari i zapravo se pokazalo da je to u konačnici puno koštalo. Jel? Savjetnici trebaju biti dodana vrijednost, da podižu rejting svatko kroz svoju ekspertizu, svoju popularnost, a nikako teret. A mi smo evo imali prigodu vidjeti kako savjetnici postaju teret. Ono što bih to smo bili prije neki dan. To sam prati cijeli mandat. Mandat je pratio, ovo je sad bilo zapravo šlag na torti. Danas sam davao dvije izjave za srpsku i bosansko-hercegovačku televiziju, onda su pitali koji će se radikalni zaokreti dogoditi u vanjskoj politici i pobjedi li Zoran Milanović. Moj odgovor je bio da puno je toga zadano. Hrvatska članica Europske unije, Hrvatska članica NATO saveza, ima jasnu politiku i mislim da tu nitko, pa ni Zoran Milanović, neće moći niti htjeti raditi nekakve zaokrete. Vidjeli smo u sučeljavanju, u jednom trenutku je rekla aktualna predsjednica da je njoj bliži Washington, on je rekao da je njemu bliži Bruxelles. To je sada pitanje Njemačka. To je sada pitanje nijansi, ali mislim da tu ćemo osjetiti daleko više promjena na unutarnjem političkom planu nego na vanjskom politici. Slažete se? Slažem se, da. Ne očekujem velike promjene. Dapače, mislim da je u vanjsko-političkom smislu, promjena će se sigurno dogoditi po pitanju ove priče oko inicijative Tri mora i tako dalje. Ja mislim da Milanović će, kako bi rekao, zanemariti tu inicijativu i pustiti je, kao što je sam na neki način najavio, da ona odumre, jel? Kao neki projekt koji je jedan od važnijih vanjsko-političkih Sloveniju tu zapravo često isticao. Tako je, dakle, to je pitanje, dobro, i Slovenija, i Bosna i Hercegovina, i Srbija su prioriteti pitanje, i to je nešto gdje stvarno trebamo nekakva krajnja rješenja. Ja bih čak rekao, dakle, retorika, a onda valjda i politika gospođe Kitarović koja je bila, izvela sam Hrvatsku iz regiona, da ona bila suprotna nacionalnim interesima.
jer Hrvatska ne može geografski dobro, to ni politički regionom, ekonomski ne može izaći iz regiona i ona se mora baviti regionom, ona mora biti utjecajna u tom regionu, ako nije onda nigdje nije utjecajna. Sigurno neće biti dobro, pa Milanović je upravo suprotno, on je stalno isticao koliko imamo robnu razmjenu sa Srbijom i da tako, to zapravo kontraproduktivno. Ja očekujem da će on se vratiti regionu na proaktivan način, dakle da proba na neki način razriješiti prvo bilateralne odnose, ali utjecati na neke multilateralne odnose u regiji. Ja mislim da Hrvatska se mora raditi na nekom pozicioniranju u regiji i nastojati biti središte te regije, barem u nekim dimenzijama, nekim aspektima. Ako nije utjecajna u regiji, onda neće biti utjecajna nigdje. Tako da ja očekujem svojevrsni zaokret u tom smjeru. Naravno, moramo razumjeti, gospođa Kitarović je imala taj pritisak desnice kojoj je taj pojam regije odbojan, pa je zato dijelom vodila, imala takvu retoriku i tako dalje. Da, ali to nije autentična politička pozicija i nije u interesu Hrvatske. Ono što možemo očekivati promjenu u tom vanjsko-političkom spektru, to je sigurno promjena stila. I tu bi možda mogli biti nekakvi problemi između Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića. Jer jedan i drugi imaju sličan stil u tom vanjsko-političkom pozicioniranju. Doduše, Andrej Plenković ima daleko veće iskustvo u Europi i sigurno će htjeti i Zoran Milanović ostvariti određenu vidljivost. Lako je bilo postići nekakav konsenzus i kompromis sa između Kolinde Grabar-Kitarović i samog Andreja Plenkovića, pa su se dogovarali kada ko ide u UN. Recimo, Andrej Plenković je preuzeo cjelokupni primat oko predsjedanja. A ako bi Zoran Milanović htio neki dio za sebe, tu bi možda mogli doživjeti nekakav sukob dva ega. Ja očekujem jedan drugi potencijalni izvor problema, a to je što mi se čini da Milanović se neće libiti, kao što na kraju krajeva i u sučeljavanjima, bio prilično oštar prema nekim političarima iz susjednih zemalja. Ja ću vas podsjetiti da on više puta čelnika crnogorske oporbe nazivao četničkim vojvodom. Jel? Dakle, ta razina... Orbana malim diktatorom. Tako je, Vučića i ekipu. A sada će ekipu, morati sjesti ali, tim ljudima. Ali je bio znači, mislim da će time, ako nastavi na taj način, da će nanositi, da će stvarati probleme Plenkoviću, I diplomaciji na terenu koji će morati rješavati. Hoće li stvarati i očekujete li zapravo da mu stvara probleme i oko Milana Bandića? I tu je bio žestok dosta u kampanji. Milan Bandić je čovjek koji drži na neki način vlast Andreju Plenkoviću. To je retorička razina, tu nema izravnog utjecaja. Dobro, ali može ko predsjednik upozoravati na razne stvari. Evo, aktualno je, zapravo više nije aktualna predsjednica, ali predsjednici je naškodilo, dakle, za vrijeme kampanje upravo taj odnos sa Milanom Bandićem. Ma sigurno da Milanović... Te izjave kao da nema ni korupcije, da ona tu korupciju ne vidi. Teško će biti zapravo držati zatvorene oči nakon ovog svega što smo čuli u kampanji. Mislim da Plenković ima tu bolji taktiku. Dakle, Plenković nikad ne brani. Da. Bandića za razliku od gospođe Grabar-Kitarović kojega je... Ali koristi benefite. A koristi fenomena. Ali ja mislim da neće ga iritirati. Mislim da neće. U svakom slučaju on jeste iskoristio Milana Bandića u svojoj kampanji kako bi naškodio Kolindi Grabar-Kitarović. Mi znamo da on i Bandić imaju jako puno nezavršenih računa još iz vremena stranke, pa za razlaz, pa onda sjetimo se u njegovom mandatu je Bandić završio u zatvoru i tako dalje. Tako da će sigurno tu biti jako puno iskrica i nadalje. Na svim razinama. Evo za sam kraj, jel očekujete da će ovo biti zadnji izbor predsjednika na neposrednim izborima ili ćemo i dalje zapravo na ovaj način biti predsjednika? Zoran Milanović je za vrijeme dok je bio premijer jasno govorio što je njegov izbor, kako bi on to uredio. Ne očekujem, dakle, da je moguće u sljedećih 5 godina ili kraći period sastaviti dvotrećinsku većinu koja će promijeniti Ustav. To znači da biste morali da bi se morala desiti neka tektonska promjena u odnosima političkih snaga, da bi jedna strana trebala toliko jača da dobije 2/3, odnosno da bi trebala nastati velika koalicija i da se onda oni dogovore. Zašto bi SDP u poziciji kad ima svog čovjeka na Pantovčaku pristao sa
u nekoj hipotetskoj velikoj koaliciji s HDZ-om mijenjati Ustav i ukidat izravne izbore kad tamo ima svog čovjeka. Dakle, i još nešto, dok imamo ovakav način regrutiranja političkih elita koji sa stranačkih lista ulaze u Sabor i ovakve sazive Sabora, mislim da je dobro da predsjednika biramo izravno. Da nije predmet trgovine u Saboru. Ja se potpuno slažem s kolegom Skokom. Ja mislim da sve argumentacije u smislu preskup, ovlasti i tako dalje, ja mislim da se predsjednička dužnost u Hrvatskoj može biti važnija nego što je možda bila u zadnjih 10 godina i da je taj izravni legitimitet jedan potencijal koji dobar predsjednik može iskoristiti na dobro nacije, ne u nekom izravno opipljivom smislu, nego u ovom simboličkom smislu. Jer kako će predsjednik biti savjest društva, pravobranitelj građana, moralni autoritet, ako je došao gore predmetom nekakve političke trgovine i duguje niz opcija? Dobro, a puno o tome kakav će biti zapravo mandat. Kako nam je sastavljen Ustavni sud koji se bira po modelu kako bi se buduće birao predsjednik. Točno. A i puno, kažem, ovisi o tome kakav će biti mandat. Ako bude imao dobar mandat, i građani zapravo će biti za to da se i dalje ide na neposredne izbore, neće biti ni potrebe. Jer se zapravo upravo ta tema i povlačila s obzirom na sve što smo do sad vidjeli. Ništa, hvala vam puno što ste bili gosti večeras. Hvala vam. Došli smo hvala do kraja. Dragi gledatelji, hvala što ste bili uz nas ovu večer i laku noć.